Prestao si pričati ljudima kad ti je teško. Ne zato što ne želiš, nego jer više ni ne znaš što bi rekao. I jer si naučio da te ljudi čuju, ali ne slušaju. Po cijele dane si među ljudima, ali se osjećaš kao da ne postojiš. Smiješ se kad treba. Klimaš glavom. Ali iznutra prazan. Pokušavaš se sjetiti kad si zadnji put bio stvarno sretan. Ne zbog nečeg velikog, nego onako mirno, bez težine. I znaš biti jak, znaš gurati dalje. Ali nekad, kad ostaneš sam, tišina te poklopi. I pitaš se, je li ovo stvarno život? A najgore od svega je što više ni ne znaš tko si kad ne pomažeš drugima. Ali znaš što? Ako još uvijek osjećaš da nešto nedostaje, znači da nisi odustao. Ako boli, znači da si živ. A tko je živ, još uvijek može pronaći sebe. Ti još nisi gotov. I jednog dana zahvalit ćeš si što nisi stao. Ako je ovo pogodilo nešto u tebi, zaprati me. Nisi sam. Ima nas više nego što misliš.